Pojam stajanja je nešto najvažnije za našu svakodnevicu, a i za našu prošlost. To je ono što nas izdvaja od ostalih životinja, sposobnost da uspravno stojimo. I zato je glagol stajati u svim jezicima, pa tako i u indoeuropskim jezicima, najvažniji. I to se vidi zato što je on vrlo sličan u svim indoeuropskim jezicima. Naime, glagol stajati uvijek sadrži tu skupinu st koju primjećujemo u hrvatskom. U engleskom imamo glagol stand, u talijanskom stare, i naravno u latinskom, gotskom i u svim tim starim oblicima jezika iz kojih proizlaze današnji oblici. Iz tog glagola proistekla je riječ za stol. Vidimo da i stol sadrži tu skupinu st, a onda od stola dalje je nastala stolica, stolac. Razlog tome je to što je očito za indoeuropske narode najvažnije ono što stoji osim nas samih je stol, jer s njega jedemo. I stolica na kojoj ja evo sada sjedim, zato što ne moram stajati jer stolica stoji umjesto mene. Ona sadrži taj st, jer sjediti glagol ne sadrži taj korijen st koji se tiče stajanja. U engleskom također imamo riječ stool koja se tiče stolice. U njemačkom, na primjer, imamo glagol stehen. Mađarski jezik nije indoeuropski, on nema tu skupinu st u stajanju, alni je stajati, ali je mađarski preuzeo od slavenskih jezika, možda baš iz hrvatskog, riječ stol. Međutim, mađarski ne trpi, kao ni mnogi drugi jezici, ne trpi skupinu st i zato kaže astal. Dakle, nadodao je taj samoglasnik ispred, a mi smo onda opet preuzeli iz mađarskog taj astal, tako da imamo i stol i astal. Španjolski jezik također ne trpi ovu skupinu st na početku, onda će on uvijek predmetnuti, pa će se recimo zvijezda, što znamo da je stela na latinskom, na španjolskom reći estrella, i glagol stajati će glasiti estar. I toliko je važan u španjolskom taj glagol stajati da on čak zapravo je jedan oblik glagola biti. Dakle, glagol biti može biti ser i estar na španjolskom, odnosno biti, nalaziti se u ovom trenutku, nešto raditi.